novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Novi valovi dobrote koju utorkom posvećujemo djeci i mladima. Emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Danas ćemo govoriti o programu ljetnih školskih praznika u Centru mladih Ribnjak. Naša je gošća dramska pedagoginja Ksenija Rožman, voditeljica kazališnih aktivnosti u Centru mladih Ribnjak u Zagrebu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan svima i još bolje vas našli. Na početku recite nam nekoliko riječi o Centru mladih Ribnjak, evo za naše slušatelje koji nisu iz Zagreba, gdje se nalazite i kakve se programe nudite tijekom školske godine i provodite? Prije svega, jako sam sretna što to mogu reći, ali Centar mladih Ribnjak je jedna ustanova, zagrebačka ustanova kulture, koja ima tradiciju i povijest na koju može biti ponosna. U skoro 70 godina postojanja brojne generacije su osmislile put djelovanja ljudi koje je ova ustanova okupljala. Dakle, bavimo se trenutno novim planovima, programima i kada zavirim u tu posudu naše povijesti i kad idem od ovog trenutka prema počecima, vidim da se stvaraju razni krugovi i to su isto krugovi dobrote. Ti krugovi uključuju uvijek sve generacije s naglaskom na one koji su naša budućnost, dakle na djecu i na mlade. Povijesne okolnosti su naravno diktirale neke sadržaje, uvjetovale neke naše poteze. Ja sam u toj ustanovi 38 godina, dakle više od pola zapravo vijeka. Čitav radni vijek skoro. Tako je. I doista sam zahvalna i ponosna što pripadam takvoj grupi ljudi koja neprestano nastoji iskoristiti ono što čovjek stvara djelovanjem duha prije svega i obrazovanja, znanja i to koristi da bi odgojio mlade generacije, da bi stvorio ljepšu i bolju budućnost ljudima. Mjesto gdje se mi nalazimo, negdje to i, kako bih rekla, kao da to umata u jedan ambalažu za dar. To je zelenilo parka Ribnjaka. Naime, mi smo jedina zgrada u parku Ribnjaku, nalazimo se točno pod nokaptolskih zidina i 1953. godine na tom mjestu bila je obična baraka gdje se rađala ta dobrota nakon Drugog svjetskog rata, kad je bilo puno siromaštva među djecom i u obiteljima, kada su se tamo razmjenjivale igračke, kada se moglo dobiti čašu mlijeka u mliječnom restoranu. Zato je zaslužno društvo Naša djeca, koje i danas postoji, isto tako ima dugu tradiciju i isto surađujemo s njima. I dakle, 1979. godine ta baraka se morala promijeniti i tada je zapravo društvo, država uložilo neka sredstva da mi steknemo današnji arhitektonski oblik, dakle imamo veliku i malu dvoranu, imamo niz prostorija u kojima se odvijaju kreativne radionice, u kojima se neprestano čuje glazba zahvaljujući Rock Akademiji i učilištu za pop i jazz glazbu koji su naši suradnici. U ovoj velikoj dvorani postoji pozornica i ta dvorana ima neku isto posebnu karmu, ona je tako multifunkcionalna da neprestano u njoj možete jedan dan vidjeti kazališnu predstavu sa visokim estetskim standardima, drugi dan je platforma, pravo na grad i konferencija Ministarstva kulture i jednostavno to je lepeza ljudskog djelovanja, pozitivnog ljudskog djelovanja koja vas onda drži stalno u jednoj poziciji u kojoj morate biti aktivni, proaktivni s ciljem dobrog djelovanja.
Evo, za učenike koji ostaju u Zagrebu, vi već godinama osmišljavate ljetne školske praznike. Evo, koliko se godina taj program ljetnih školskih praznika provodi i kako je zamišljen, što je sve djeci ponuđeno? Kad se radi o tom programu, isto moram reći da ne znam vrijeme kad nije postojao. Ali je mijenjao lica, mijenjao je oblike i opet zahvaljujući okolnostima. Nekada prije, dakle mi smo vam, moram to reći, jedno 20 godina bili skoro na samofinanciranju. Dakle, grad nije tada ulagao velika sredstva, niti potrebita sredstva za djelovanje naše ustanove, nego smo veliki dio toga morali doista sami steći. I to su bile vremena tamo negdje od 1993. dakle od te još uvijek ratne godine Domovinskog rata, pa do 2003. 4. 5. dakle dalje kako su se društvene okolnosti i vjetrovi već nalagali. Doista smo morali veliku energiju uložiti da se ekonomski zapravo opstanemo. I tada smo program školskih praznika radili sami, potpuno sami. Dakle, nismo dobivali sredstva da bi mogli angažirati suradnike, vrijedne kreativce kojih je u našem gradu jako puno i koji sada sudjeluju u tom programu. Dakle, sad negdje dogodilo se da jednostavno grad dovoljno uloži da mi možemo, doduše, vrlo skromno nagraditi te naše suradnike. Tako da, evo već četvrtu godinu, mislim, ovaj program školskih praznika kroz 3-4 tjedna ljeta okuplja djecu osnovnoškolske dobi i u jutrima i u poslijepodnevima. U našem radioničkom klubu ili u nekoj od naših drugih prostorija, ali najčešće dolje u prizemlju koje je prilično hladnjikavo, rekla bih, i to zelenilo, dakle, i u vrijeme čak korone mi smo tamo bili zaštićeni, funkcionirali smo i radili smo, naravno poštujući mjere opreza i čuvanja zdravlja. I dakle, svaki radni dan od 10 do 12 ili od 17 do 19 okupi se grupa djece osnovnoškolske dobi, ponekad dođe i neki predškolac, dođe i netko malo stariji i dobije, eto, na našem dlanu dobije i ljubazni doček i mogućnost da nešto nauči, mogućnost da nešto iskreira i da onda to odnese doma. Tako i da se i na taj način godine obraduje i sebe i možda onoga kome je doma donio. To je čista radost. I vi kad vidite osmijehe tih ljudi, roditelja koji dođu po tu djecu, kako ne biste tako nešto radili? Koliko ima radionica i u stvari spomenuli ste da ima voditelja, kreativaca, pa ko su voditelji? Dakle, ove godine mijenjalo se to kroz godine i jako je zanimljivo promatrati kako doista svaka ta godina i svaka ta sezona ljetna ili praznična, jer imamo i u vrijeme zimskih školskih praznika, sad u najnovije vrijeme imamo i u proljetnim praznicima, tu mogućnost jer se pokazalo naprosto smislenim i potrebnim. Nama javnost diktira ono što mi radimo i to treba samo osluškivati. Dakle, ove godine u ljetnim praznicima imamo 12 različitih radionica. Evo, sutra će, sad mi pada na pamet, ići, dakle, lutkarska radionica koju, eto, mi surađujemo dugi niz godina sa jednom damom koja je prava lutkarska kraljica. To je gospođa Kruna Tarle-Schneider. Sigurno će odjeknuti u mnogim uspomenama naših učitelja, voditelja, uopće ljudi koji se bave sličnim poslom kao i ja. To ime, jer je ona autorica brojnih radionica za odrasle i tu lutkarsku čaroliju širi dalje. Ali smo recimo ove godine pozvali jednu mladu umjetnicu, Mirnu Ostrošić, koja je glumica i lutkarica. I sad će, dakle, naša dječica moći od lutke do priče biti sa ovom radionicom čija je kreatorica i autorica gospođa Kruna, ali će moći stvarati u radionici koja se zove Lutka mi je prijatelj sa našom Mirnom, dakle tom mladom umjetnicom. Dakle, ove godine kao da smo spojili malo i generacijski, međugeneracijske neke sadržaje. A ima tu još svega i svačega. Dakle, ponudili smo i tehničke aktivnosti. Evo, recimo, jučer i nekoliko dana prije gospodin Branko Gelenčer je s dječicom radio aviončić od štipaljke. Jučer su radili brod.
nema veće radosti za dijete kad to nešto. Očekuje nas modeliranje filma, tu su boje i niti, kad se, zahvaljujući jednoj Barbari Jugovac, zove se gospođa koja je inače tekstilna dizajnerica, i kad se bavimo tekstilom, a uz to imamo isto jednu mladu damu koja otvara radionicu prišivaonica. Kad sam ja bila djevojčica... Da sam vas baš htjela pitati, malo sam googlala pa sam vidjela da postoji radionica prišivaonica. Da, to je da. Znači više za djevojčice koje trebaju naučiti kad nešto se, rekli bismo, podere, da se može i zakrpati. Sve znate. Ime je reklo sve. I dobro, pogodili smo naziv radionice, pa se može zaključiti da danas nedostaje u školama upravo toga što mi nudimo u toj radionici. Nekad smo mi imali domaćinstvo pa smo učili tako prišivati gumbiće, pokrpati kada se nešto poderalo. Sada tako toga više u školama nema, nažalost. To će mnoge slušatelje Katoličkog radija obradovati, jer mnogi nam govore da zapravo nedostaje nam vremena i u satnici, dakle, osnovnog školstva, vremena za takve aktivnosti. Dakle, ono što će biti potrebno svakom pojedincu sutra, a istovremeno je, mogu slobodno reći, terapeutskog djelovanja, jer nas umiruje. Umiruje zapravo sve ove energije koje su u potrošačkom društvu i u ovom eri konzumerizma nas jure i tjeraju nas da mi budemo ubrzaniji nego što nam priroda nalaže. I onda ovakve aktivnosti smire i dijete i odraslog čovjeka. Neke radionice su već održane, a jedna od radionica je i čarolija filma. Što će se raditi na toj radionici, znate li već i možete li nam malo odškrinuti? Vidjela sam da će ona biti za nekoliko dana. Ja bih svima koji su znatiženji, koji žele, savjetovala prije svega da ulože neki napor i dođu do naše web stranice, dakle www.cmr.hr, i da tamo pod program školskih praznika pročitaj više, potraže opise naših radionica. I kad govorimo o čaroliji filma, opet ću biti ponosna na ideju naše nove ravnateljice, gospođe Pavlice Bajsić. Ona je naša ravnateljica od studenog prošle godine i unosi neke nove valove i dobrote i pameti u naš rad, tako da je predložila da usprkos organizacijskim poteškoćama i nekim izazovima kad je riječ o filmu, organiziramo filmsku radionicu. Naime, za to je potrebno niz dana da bi vi mogli napraviti nešto. Tako mi je barem objasnila gospođa Paula Skelin, autorica te radionice, koja se, eto, odgovorila je na taj izazov. I dogovorile smo da ćemo imati 2 dana i 4 termina u nizu. I sad kad bi nas slušali naši potencijalni polaznici i korisnici, onda bi mogli čak formirati možda grupu koja bi kroz te termine mogla stvoriti nešto i nakon ta 4 termina napraviti neki uradak. Dakle, oni se pripremaju da bi sami napravili jedan film. Ako bude radionica koja je homogena, odnosno polaznici i grupa homogena. U našim programima jedna od prednosti je upravo to što možeš jedan puta na jednu radionicu doći, drugi puta ne. To sam vas baš htjela pitati, kada se dijete prijavi, pretpostavljam da se moraju prijaviti, apsolutno, da li onda dolaze svaki dan na radionice ili dolaze prema mogućnostima i mogu li mijenjati radionice? Znači, danas sam recimo na filmskoj, a sutra odem na neku drugu radionicu. Mogu. I to je veliki organizacijski izazov za sve naše, za uopće za cijeli naš program. Zato što se mi moramo u trenutku prilagoditi. Situacija je takva da doista su i roditelji, neću reći komotni sada, ali naravno slijede neke svoje interese, svoje neke potrebe uopće i organizaciju tog vlastitog slobodnog vremena. Tako da oni nalete. Ono što ih apsolutno molimo, a to je da budu točni i da se prijave. Znači, tu moramo voditi računa o tome da je broj polaznika ograničen. Tako je. A ovo sve ostalo prepuštamo nekom toj rijeci slučaja da odluči hoće li to biti, dakle, nekakva istovrsna grupa i da će ista djeca doći na neku radionicu. Tako da me jako zanima 12. i 13. srpnja kada će bude biti filmska čarolija radionica. Filma, što će se zapravo dogoditi, ali sve čestitke toj mladoj autorici Pauli Skelin koja je spremna na obje situacije. Vidjet ćemo. Evo, da ne bismo samo mi razgovarale, zahvaljujući vašoj dobroti, gospođo Ružman, kratko ćemo čuti kako je djeci bilo na radionicama. Ja sam bila i prošle godine, od 2018. dolazim tu i jako mi je dobro bilo. I najbolje su radionice one gdje šivam.
Ne šivam torbice, ne šivam svašta. Meni se najviše svidjela radionica plesna, jer smo tamo jako se puno kretali i bila je dobra profesorica. Sve radionice na kojem sam bila, jako sam aktivna i volim učiti sve novo. Kako vam je bilo na plesnoj radionici s voditeljicom Ivanom? Evo, čuli smo male sudionike ljetnih radionica u Centru mladih Ribnjak. Veselo je na radionicama, gospođo Rožman. Uvijek, uvijek. Neću zaboraviti sliku jedne djevojčice koja je došla sad neki dan na tu plesno, na kreativno plesanje kod Ivane Vojnić-Vratarić, koja je bila voditeljica. Djevojčica plave kose je tako... Djelovala je kao da je mama natjerala da dođe. Mama stoji iza nje, ona spustila bradu na prsa i jedva da želi ući. I sad ja promatram to dijete u procesu rada, kako se otvara poput cvijeta, poput pupoljka. Odjedanput sam vidjela boju njenih očiju, odjedanput je osmijeh na licu. To čini zapravo i pokret i umjetnost i ta ruka pružena odraslog čovjeka djetetu. Kada ga nečemu poučava što mu je blisko i što je prirodno. To se dogodilo. Evo to dijete, ta djevojčica, nije važno uopće kako se zove, ali tu sliku nosim kao neki amblem na ovogodišnje praznike. Rekla bih da djeca znaju prepoznati ono što ste mogli čuti u špici naše emisije. Dakle, kad čovjek nešto radi, da radi s ljubavlju, odnosno sve što radi, da radi s ljubavlju. Samo to je ta kemija koja... Čini da naši programi ne moraju biti razvikani, nego jednostavno sami sebe nose i najsretnija sam kad mi dolaze roditelji i kad kažu čuli smo da ste takvi i takvi i da bismo i mi mogli, jel možemo? Naravno, dobro ste došli svi i mislim da je smisao života upravo u našem povezivanju. Evo i ovo što se vaša radio sad povezuje s našim sadržajem je dokaz toga. Evo, mi ćemo sada predahnuti uz glazbu, a onda ćemo popričati i o drugim radionicama. Novi valovi dobrote. Nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote. Naša gošća, dramska pedagoginja Ksenija Rožman, voditeljica kazališnih aktivnosti u Centru mladih Ribnjak, a razgovaramo o programu ljetnih školskih praznika u Centru mladih Ribnjak. Evo, spomenuli smo neke radionice, pretpostavljam da se na radionici kreativnog plesa pleše, a otkrijte nam o kakvom je plesu riječ, uče li se klasični ili moderni plesovi, kako to izgleda? Ne. Kreativni ples vodi suvremena plesačica Ivana Vojnić-Vratarić, koja je, koliko mi je rekla, nedavno se doselila u Zagreb iz Pule. Jedna isto mlada osoba koja zapravo prakticira prijateljstvo našeg tijela, našeg prirodnog pokreta u vezi sa nekim... igrom, rekla bih, dječijom igrom, dakle radi se o djeci osnovnoškolske dobi i na taj način zapravo jača te resurse, naše fizičke resurse. Ja sam bila na te radionice, nažalost mi nemamo mogućnost da sad imamo ne znam kako dugotrajan program, tako da su bile tri radionice kreativnog plesanja i promatrala sam proces u ta dva sata što rade, dakle idemo od razgibavanja, od uopće načina sjedenja, ono što naše tijelo često nismo svjesni, zapravo traži od nas jedno poštovanje. Tome isto treba učiti djecu. Pa to sve putuje do trenutka kad u igru ulazi balon i negdje smiri tom svojom lebdećom kao objekt u prostoru, on negdje diktira tom dječjem tijelu isto da ne bude prehektično, da ne bude, da u toj igri zaboravi, da diktira mu da ne zaboravi kako je mir u nama često plodno tlo za radost tijela, radost duha. I mislim da to ima smisla. Društveni plesovi, to je nešto, jedno područje u koje ćemo još možda jednom ući. Imali smo priliku zapravo vidjeti društvene plesove na djelu kad smo organizirali
naš Hur Tok, to vam je program koji je išao svake subote od 10 do 12 za naše ukrajinske prijatelje. Hur Tok na ukrajinskom znači kutak, kutak na ribnjaku, koji je onda otvorio svoja vrata dobrodošlim gostima iz Ukrajine i s kojima smo zajedno sudjelovali u radionicama raznovrsnima, gledali zajedno predstave, stvarali s njima, pa i učili plesati. Kako polaznici radionice o afričkim bubnjevima doznaju o moći afričkih bubnjeva? Tako što ih s tim moćima upoznaje jedan gospodin, vrlo osebujan, vrlo egzotičan, to je gospodin Sam Bushara, Sudanac. Vjerujem da je našoj zagrebačkoj javnosti već dobro poznat jer dugo stanuje i živi s nama i mi doista svake godine pozovemo Sama jer je interes za afrične bubnjeve velik. Toliko velik da smo naprosto kupili 14 afričkih bubnjeva i sada, dakle, slijedimo ritam koji nam Sam diktira. I ja vjerujem da će i ove godine radionica afričkih bubnjeva i džembe bubnjeva zapravo biti puna i da će odzvanjati akordi tih bubnjeva koji isto imaju vezu s prirodom, našim parkom ribnjakom. Na radionice su dobrodošla, dakle, ne samo djeca iz Hrvatske, nego evo spomenuli ste nam odrasle iz Ukrajine, ali dobrodošla su i djeca iz Ukrajine. Vidjela sam da na vašoj web stranici postoji i poziv za sudjelovanje upravo na ukrajinskom jeziku. Tako, i taj poziv je preveden i na ukrajinski. Zanimljivo je zapravo promatrat kako ti mali Ukrajinci postaju dio našeg svijeta i kako ta jezična barijera, iako su naši jezici zapravo i dovoljno slični, ali nebitno je. Mi se razumijemo, potpuno se razumijemo, toliko da neki dolaze čak i u vrijeme kad nije radionica. Evo, Matvej je moj mladi prijatelj, 14 godina ima, ona može biti i jest prevoditelj, jer je igrom nekog slučaja živio ranije u Zagrebu, pa se ponovo vratio u Kijev i sad ga je opet rat dotjerao u Zagreb. Zanimljivo je slušati tu djecu kad uspoređuju tako veliki grad kao što je Kijev i naš mali Zagreb u odnosu na njega. I djeca imaju tu sposobnost da traume proživljavaju na jedan revitalizirajući, rekla bih, način. Oni se, život ima moć u njima i on, kao što cvijet nikne između kamena ili iz kamena, tako i u njima niče život i ono pozitivno i najbolje u nama. Tako da su oni, ja bih rekla, kao žedan čovjek popili sve naše ideje, tako kao što žedan čovjek pije vodu, tako su popili ovu ideju naša ravnateljice, da se svake subote nađemo, da zajedno stvaramo, pekli smo savijaču, pa smo širili mirise po ribnjaku, cimeta, pa smo uvijek kavicu, čaj skuhamo, dakle, otkad je rat počeo to radimo, bili smo na Sljemenu, vozili se žičarom zajedno s njima, naravno zbližili se toliko da sad najnormalnije barem petero, šestero djece dođe iz Ukrajine u naš program školskih praznika. Kako potaknuti djecu da se uključe u radionice dramske ili neke druge radionice, da zavole kazalište, da im u njemu ne bude dosadno? Pa ja mislim da djeci ni ne treba neki posebni poticaj, njima trebaju prilike da to učine. Prilika je ta koja će stvoriti novog poklonika kazališne umjetnosti ili glazbene umjetnosti. Ja mislim da smo mi prirodno zapravo određeni da sve umjetnosti negdje pronađemo u sebi, da ne moramo biti posebno daroviti za to. Ali ključnu ulogu u tome imaju i roditelji i svi koji odgajaju i obrazuju djecu. Ja imam veliku sreću što radim sa odgojno vrlo njegovanom djecom. Što to znači? To znači da roditelji djece u dramskom studiju Centra mladih Ribnjak tijesno surađuju sa mnom kao sa voditeljicom i u neprestanoj smo vezi, pogotovo kad nasluti se neki problem ili nešto što muči dijete. Dakle, tu je nekakvo rješenje i prepoznajemo jedni u drugima te znakove koji su jako bitni. To se vidi na našim takozvanim produkcijama, kad mi zimi i ljeti predstavljamo naš rad. Dakle, nije to tekst koji ti sad gurneš nekome pa ga nauči na pamet, nego ja sam tako ponosna ove godine na grupu Leptiri Riova, ima toliko koliko ima dječica u toj grupi.
koji su imali slobodu i priliku i znali su, sami su postavili svoju predložak za svoju predstavu. Predstava se zvala I škola može biti zabavna, a ono što je najzanimljivije da ja kao puno starija, mnogo starija osoba u trenutku kad treba surađivati, kad ih treba usmjeriti u ono što je estetski prihvatljivo, ono što je logično, ono što je smisleno, jer to su sve zakoni koje moraš slijediti kad se baviš nekim uratkom, oni su to slušali. Oni su to ne slušali u smislu da su to čuli pa prečuli, nego zahvaljujući odgoju, roditeljima, atmosferi u svojim domovima, s poštovanjem su prihvatili zapravo sugestiju starije osobe. Naravno da sam ja tu uložila veliko prijateljstvo, što mi nije naravno teško, jer djeca su mi naprosto... Cijeli život radite s njima. Ma da, tu ne, oni koji rade s njima, čak i učitelji po školama kojima je bitno teže raditi taj posao, jer su uokvireni u razna pravila, u ocjenjivanje i tako dalje. Dakle, svi mi znamo da nas hrani i nadahnjuje zapravo rad sa mladima. Zašto? Zato što je to iskonski u nama postavljeno, tako da ja tu nemam, nije neka velika moja uloga. Ja sam naprosto, trebam biti to što jesam, ali onda i djeca i roditelji to prepoznaju. Tu sam sretnica i tu je sretno i kazalište. Tako da ono što mi stvorimo uvijek je prepuna dvorana, radim i sa predškolskom djecom. To su gusjenice koje onda izrastu u leptire, pa onda postanu leptirausi. Dobna skupina koja nam nedostaje, to su srednjoškolci. I to ste i sami negdje sigurno naslutili. Njihovi interesi su podijeljeni i mamci zapravo ovog vremena su presnažni da bi oni zavirili u ovu kazališnu kutiju ili negdje hrabro potražili u sebi tu vezu sa umjetnostima. Ima ih, ali ih je bitno manje. Dakle, trebamo ustrajati. Evo, mi smo pri kraju emisije, mogli bismo još dugo pričati, ali evo moje posljednje pitanje za vas, budući da ste gošća emisije koja nosi ime Novi valovi dobrote. Što je za vas dobrota, gospođo Rožman? Teško je to pitanje. I nisam vjerojatno jedina koja će to reći, ali ne znam, mislim da svatko od nas mora sebi odgovoriti na to pitanje i kad uspije u tome, onda će i znati. Kad ja sebe pitam što je za mene dobrota, ja bih rekla da je to odluka da činim ono što mislim, osjećam i želim ovom svijetu. Naša je gošća bila dramska pedagoginja Ksenija Rožman, voditeljica kazališnih aktivnosti u Centru mladih Ribnjak. Ja vam od srca zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. S djecom stalno učim, živa sam. Bitno je da djeca budu svoja, da shvate da ne mogu uvijek biti odlikaši. Važno je da budu djeca. Ovim riječima naše današnje gošće Ksenije Rožman opraštamo se s vama, dragi slušatelji, podsjećajući i na Isusove riječi iz Matejeva evanđelja: ako se ne obratite i ne postanete kao djeca, nećete ući u Kraljevstvo nebesko. Današnju emisiju Novi valovi dobrote za vas su ostvarili novinarka Vesna Bihar, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica. Ja sam Snježana Kirinić-Grubić, a do sljedećeg susreta mir vam i dobro. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.